Užitjelu dobri, što mi je činić da baštinim život vječni? Upita onaj mladić koji jednom zgodom dođe pred Isusa te krenknu preda njim. Draga braćo i sestre, i mi koji smo se na ovaj bogoslužni skup zabrali kao učenici dobrog učitelja, postavljamo mu danas isti upit kako bismo doznali koji je to put što vodi u život vječni. Odgovor je jednostavan i izravan. Izvršavaj zapovijed. I dode k onome koji je pravo, vrelo, istino i život. Sabram na ovo radosno zdravlje, puk dubrovatski, zajedno s hodočasnicima, pristiglima iz drugih dijelova Hrvatske, iz Bosne i Hercegovine, iz Crne Gore i drugih zemlja, sa strahom, poštovanjem prihvaća poziv dobrog učitelja, te smjerno ište njegovu pomoć, njegovu milost, kako bi na taj poziv mogao odgovoriti velikodušno i sa zalaganjem. Predraga braćo i sestre, srdačno pozdravljam sve vas, zajedno s vašim biskupima, svećenicima, redovnicima i redovnicama koji vas prate na vašem putu hršćanskeg svjedočenja. Srdačan pozdrav biskupu, ovaj biskup je Zernimiru Puliću, kojemu zahvaljujem na ljubjaznim riječima koje mi upravio. Lijep pozdrav kardinalova Sodano, Majsneru i Puriću. Te navastito sestrama, kćerima milosrđa, koje je utemeljila nova blaženica. S poštovanjem pozdravljam predsjednika Republike i ostale građanske i vojne vlasti, te zahvaljujem njima i svima koji su radili kako bi se mogao ostvariti ovaj moj pohod.
sjećajući se mojega prethodnika Pija IV. Koji je ovdje bio nadbiskup, s radošću dodao u ovaj stari i slavni grad Dubrovnik, što stoji ponosan na svoju povijest i na svoju baštinu slobode, pravde i promaknuća općego dobra. O čemu svjedoče u kamen upisane riječi nad vratima tvrdave svetoga Lovrijenca. Non bene pronoto libertas, venditur auro. Sloboda se ne prodaje ni za sve blago svijeta. Sloboda se ne prodaje ni za sve blago svijeta. I one na vratima vježnice u knježevu dvoru, obliti privatorum publica curata. Zaboravite vlastite probitke i skrbite se za zajedničko dobro. Želja mi je da baština ljudskih i kršćanskih vrijednosti što se je nagomirala tijekom minulih stoljeća i dalje uz Božju pomoć i pomoć vašega parca svetego Vlaha. Svetoga Vlaha bude najdragocenije blago puka ove zemlje. Užitjelu dobri, što mi je činiti da baštinim život vječni? To je isto pitanje i sestra Marija propetoga Isusa postavlja svemu gospodinu sve od vremena kada je kao djevojka u bratu na otoku Korčuli zauzeto radila u župi i nastojala služiti bližnjemu u društvu dobrog pastira, udrugi katoličkih majki ili u pučkoj kuhinji. U njezinu je srcu odjeknuo jasan i razgovjetan odgovor. Dođi i idi sa mnom. Osvojena Božjom ljubavlju, odlučila je zauvijek se posvetiti Bogu, te ostvariti težnju da se posve preda duhovnome i materijalnome dobru najpotrebnijih. Osnova je tako družbu kćeri Milosrđa III. Samostanskog reda svetoga Franje, koja ima jasnu zadaću
širiti i promicati preko duhovnih i tjelesnih dijela milosrđa, poznavanje Božje ljubavi. Nisu nedostajale teškoće, međutim, sestra je Marija nesnomljivom odlučnošću išla naprijed, prikazujući svoje patnje kao dijela bogoslovlja i podupirući svoje sestre riječu i primjerom. Četiri je desetljeća majčinski mudro upravljala svojom redovničkom zajednicom, otvorivši je misijanskom radu u raznih zemljama Latinske Amerike. Ligme blažene Marije propetoga Isusa vodi razmišljanju o svih hrvatskih ženama, o suprugama i sretnim majkama, te o onima koje su zauvijek obježene tugom zbog gubitka kogo iz svoje obitelji u strašnom ratu iz 90. godina prošloga stoljeća, ili pak zbog kakva drugoga gorkog dogadaja koji ih je pogodio. Mislim na tebi, ženo, jer svojom osjetljivošću, velikodušnošću i jakošću obogaćuješ poimanje svijeta i pridonosiš punjenju istine o međuljudskim odnosima. Tebi je Bog povjerio na poseban način stvorenje, te si pozvano postati nezamjenjiva potpora postojanju svake osobe, posebno pak u krugu obitelji. Vrtoglavi tijek suvremenog ljudskog života mora dovesti do zamagljenja i čak do gubitka onoga što je ljudsko. Možda je našemu dobu, kao mi jednom u drugom razdoblju povijesti, potrebna ona umnost žene, ženja Didona, koja će jamčiti osjetljivost za čovjeka u svakoj prigodi. Hrvatske žene, svjesne svojega vrlo uznišanoga poziva supruge i majke, nastavite gledati na svaku osobu očima srca, te joj ići u susret i biti uza nju
osjetljivošću, što je vlastita majčinskome osjećaju. Vaša je nazočnost prijeko potrebna u obitelji, u društvu, u crkvenoj zajednici. Na poseban način mislim na vas, žene koje živite posvećenim životom poput Marije Petković i koje ste prihvatile poziv na nasljedovanje Hrista njepodijeljena srca u čistosti, sinomaštvu i poslušnosti. Nemojte se umoriti vjerno odgovarajući na jedinu ljubav vašeg života. Naime, posvećeni život nije samo velikodušno zalaganje ljudskoga bića, nego se navrastito odgovor na dar koji dolazi iz njeba i koji traži da ga se prihvati nepodijeljena srca. Neka vas svakodnevno iskustvo nezaslužene Bože ljubavi prema vama potiče na posvemašnje darivanje vlastitoga života kroz služenje crkvi i braći, predajući Bogu u ruke sav svoj život, svoju sadašnjost i svoju budućnost. Isus ga na to pogleda i zavoli, očima punim nježnosti, Bog gleda na onoga tko žudi ispuniti njegovu volju i ići njegovim putovima. Svatko je naime u skladu vlastitim pozivom pozvan ostvarivati u sebi i oko sebe Boži naum. I to zvrhu Duh Svet čovjeka djena Bogu za odjeva posvema u milosredno srce, dobrostivošć, ponižnošć, blagošć, srpljivošć. Jedino se naime na taj način može graditi ovozemni grad po uzoru na sliku onoga nebeskog. Vaša hršćanska zajednica rasla i učvršivala se u uznajomnome oprostu, ljubavi i miru. To je prošnja
koju Papa danas upravlja Gospodinu za sve vas. I sve što god riječu i djelom činite, sve činite u imenu Gospodina Isusa, zahvaljajući Bogu Ocu po njemu. Njemu neka je slava u vijeke vijekova.